Ljeto, sunce, vrhunski tenis i jedinstvena atmosfera ATP stadiona, smještenog svega nekoliko metara od mora. Tako bi se ukratko mogao opisati 23. ATP Vegeta Croatia Open u Umagu. Volim pogledati tenis, naravno ovo je veliki i važan događaj, ne samo sa sportskog stanovišta, nego i veliki društveni događaj. Ovdje smo imali prilike vidjeti kako dobro funkcionira veza između turizma, sporta, kulture, dobrotvornih djelatnosti i svega onoga lijepoga što Hrvatska može ponuditi. Gledatelji su i ove godine uživali u vrhunskim mečevima i zvučnim teniskim imenima. No, najveći užitak za sve zaljubljenike u tenis nedvojbeno je bila pobjeda Marina Čilića nad Granollers-om u finalu. Time je Marin postao drugi Hrvat nakon Gorana Prpića, koji je u 22 godine uspio osvojiti umaški turnir. It's a really pleasure to be amongst these winners and to be another Croatian winner after so many years. And would say that it was really special this week. I played the great tennis. Evo, 22 godine smo čekali ponovno na hrvatskog pobjednika i to se dogodilo, ali trajalo je dugo, ali zato je i slađe. Presretni smo sa Marinovim drugim finalom i iz drugog puta osvojio je umaški turnir. Evo, pun stadion, nekoliko dana, svi okolni tereni su od kvalifikacije bili ispunjeni do posljednjeg mjesta. Prijenosi mečeva su išli na čak 5 kontinenata. Prvi puta smo sa prijenosima mečeva bili i u Sjedinjenim Američkim Državama, u Rusiji, u Velikoj Britaniji, a iskoračili smo ove godine na veliko medijsko tržište Kine. Znači možemo zaključiti ovogodišnji turnir sa velikim zadovoljstvom. 23. Vegeta Croatia Open u Umagu ove godine zbog olimpijskih igara započeo nešto ranije, što međutim nije imalo utjecaja na line-up tenisača i sudjelovanje zvučnih imena, kao što su Ferrero, Čilić ili Verdasco. I ove godine nastupio prošlogodišnji osvajač Umaga, mladi Ukrajinac Aleksandar Dolgopolov, koji se zabavljao i van terena. Jedinstvena atmosfera ATP stadiona tik do mora ponovno je bio jamac za odličan tenis, ali i sjajne zabave tijekom noći. Već tradicionalan Istrija Gourmet Festival opet je uspio nadmašiti očekivanja i najvećih gurmana, a degustacije vina pod geslom Skrivene čari Malvazije i Terana otkrile su potencijal i snagu istarskih vina. Na kraju degustacija, po izboru sudionika, vinari Tomaz, Koronika i Madebako odnijeli su prva mjesta. Nadamo se da svake godine će kvaliteta biti povećana upravo iz razloga što je to jedan proces u kojem je normalno da se očekuje svake godine dizanje te kvalitete. Mislim da je ova Istra Gourmet jedan dokaz da je kvaliteta svake godine raste. Prije svega to je jedan način u kojem se ATP sklapa ili spaja sa lokalnim gospodarstvom. Nedvojbeno je i ove godine izbor za Miss Hostese bio jedan od vrhunaca noćnog života, koji je dodatno začinio nastup gosta iznenađenja. You ever love somebody so much you can barely breathe when you're with them, you meet and neither one of you even know what hit them. Got a warm fuzzy feeling, yeah, the chills used to get them. Now you're getting fucking sick of looking at them. You swear you'd never hit them, never too long to hurt them. Now you're in each other's face, doing when them in your words when you spin them. You pull each other's hair, scratch, pull, feel them, throw them down. Ljubitelji tenisa, enogastronomije, turisti, tenisači i svi drugi koji su imali priliku uživati u čarima ATP turnira u Umagu, slažu se da je Umag jedinstven u svijetu i s nestrpljenjem očekuju što su organizatori pripremili za sljedeći turnir. U Umag je došlo više od 70.000 posjetitelja, realizirali smo više od 100 sati glazbenog programa i odličan Istrija Gourmet Festival. Ono što mene najviše veseli je upravo taj spoj tih triju evenata koji se zajedno sljubljuju u jedan. Mislim da je to nešto čemu turizam stremi, dakle omogućiti gostu jedno odlično uživanje, zabavu, sjećanje koje će ponijeti sa sobom kada se vrati u zemlju s koje je došao.
Mislim da svi možemo biti zadovoljni. Ovo 23. izdanje je stvarno ispunilo sva naša očekivanja i ciljeve i to u svim njegovim dijelovima i u ovom dijelu gurmea gdje smo imali fantastične restorane, vinare, prezentacije vina, u dijelu zabave sa vrhunskim koncertima i partijima i naravno u dijelu tenisa. Za dogodine bit će jako teško zadržati ovu razinu kvalitete i evo ovih dana smo već počeli razgovarati šta je to novo što mi možemo još uvesti kako bi i dalje unaprijedili turnir. Sigurni smo da će organizatori dogodine uspjeti nadmašiti sami sebe. Stoga vidimo se na 24. ATP Vegeta Croatia Openu u Umagu.